U Rimu je od 22. do 26. lipnja održan 10. svjetski susret obitelji na temu Obiteljska ljubav, poziv i put svetosti. Dojmove s održanog susreta obitelji s nama je podijelio monsignor Mate Uzinić. Uvijek su dojmovi koji se ponesu sa takvih susreta, meni ovo drugi, vrlo pozitivni. Puno se toga nauči, čuju se mnoga iskustva, osjeća se jedno pozitivno ozračje, ali se isto tako na takvim susretima ne zaobilaze niti konkretni problemi. Zapravo je to ono što je doista vrijednost ovakvih susreta. Govori se o važnosti i vrijednosti obitelji, o njezinom poslanju, njezinoj ulozi, ali isto tako se promatra i kroz konkretne primjere različite životne situacije kroz koje obitelji prolaze i kroz to pokušava dati poticaj za hod naprijed. Susret je bio koncipiran na način da je započeo s jednim festivalom. Do sada je bio običaj da se završava s festivalom obitelji na kojem uvijek sudjeluje papa. Ovdje je normalno da je s tim početo jer papa u Rimu, a u drugim mjestima papa bi tek dolazio na završetak susreta. Na tom festivalu obitelji smo čuli različita svjedočanstva. Upoznali smo i onaj sveti par Quattrocchi koji je bio zaštitnik svjetskog susreta obitelji, ali čuli smo i različita svjedočanstva različitih obitelji iz različitih situacija, različitih povijesti koje su bile onda prilika papi Franji da on kroz njihova iskustva dade i svoj osvrt i svoje poruke koje su vrlo aktualne i za sve druge obitelji i poticaj da se kroz različite situacije s kojima se obitelji suočava može ići dalje i graditi obiteljski život i obiteljsko zajedništvo. Papa Franjo na susretu obitelji izrekao je puno poruka, počevši od konkretnih životnih situacija. Osvrnuo se na neiskrenost i nevjeru, ali naglasio važnost oprosta koji može zaliječiti mnoge rane. Također, dotakao se i mladih, naglasivši kako je obitelj poziv i poslanje na svetost koja se događa u zajedništvu ljubavi.